Jasmir Čolić iz naselja Vranjevići kod Mostara konačno ima krov nad glavom. Ovaj čovjek koji se svakodnevno bori kako bi izdržavao familiju, za sve zahvaljuje mostarskoj udruzi Minores. Koje mi je pomoglo. Isto nekim donacijama su ovo uradile, što su uradile. Sredilo ma kupatilo sobe, namještaj, sve ostalo drugo što ide. Za jednu tročlanu porodicu da more živjeti još svog rada, dali smo frezu, kravu i pomažu nas u hrane. Jasmir i njegova porodica, nažalost, nisu jedini kojima mladi članovi udruge Minores prikupljaju pomoć. Obitelji, nažalost, taj broj je sve veći i veći. Doseže nekad i brojku 40. Obitelji koje mi obilazimo, ovisno o njihovim potrebama, ali najčešće jednom u dva mjeseca s paketom hrane, ovisno o broju članova koji ta obitelj ima. U još uvijek brojnim mostarskim ruševinama mogu se naći oni kojima također pomaže udruga Minores. Na desetine beskućnika preživljava upravo zahvaljujući pomoći koju prikupe mladi članovi te udruge. Zim je važnije obilaziti ih češće iz razloga što im trebaju pokrivači, trebaju im topla hrana, treba im toplija odjeća. Prošle zime smo ih obilazili čak svako drugi dan, jer u situaciji u kojoj su oni nalazili, bilo je stvarno grozno nama koji smo kući, znali smo se dopisivati u neko doba na večer kako oni sada, šta oni sada imaju ili gdje, hoće li se smrznuti, hoće li nam neko javiti da se neki beskućnik smrznuo. Ideja o pokretanju udruge rodila se prije 5 godina u Mostarskoj Franjevačkoj crkvi, ali o imenu i prezimenu ili nekoj drugoj osobini, osobe kojoj treba pomoć, u udruzi Minores, što na latinskom znači manji, i ne razmišljaju. To nam uopće nije bitno. Nama vano da čovjeku treba pomoć. Kako se zove, oči on kuća, kojim se Bogu moli, te stvari nam uopće nisu bitne. Dakle, riječ o gladnim ustima. Ima dobra knjiga od ovoga Borisa Vijana, Francuza, koja glasi kao svi su mrtvi iste boje. Tako i sa gladnim ljudima. Jednostavno, tu nisu bitne ni matični brojevi, ni imena, ni prezimena, jednostavno ljudima kojima treba pomoć. Udruga Minores zadnjih godina uspjela je osigurati jedan stari objekat koji sad služi kao skladište prikupljenih donacija, ali gdje u budućnosti planiraju napraviti centar za resocijalizaciju. Znači, namjena ovog objekta je da se budući beskućnici i djeca na neki način resocijaliziraju, da im se pokuša na neki način život vratiti normalu, da im se vrati njihovo dostojanstvo i da danas sutra postanu normalni članovi društva, da imaju svoj posao i da mogu normalno da žive kao i svi ostali ljudi. U ovaj projekt je uloženo oko 42.000 maraka, znači napravljeni su prozori, uređen je krov, međutim, za završetak ovog projekta potrebno je još mnogo toga, znači za završetak potrebno je još otprilike 150.000 maraka da bi se objekt doveo u formu i da bi mogao uspješno djelovati svoje aktivnosti. U udruzi Minores volontiraju i neki od mostarskih muzičara, a sav novac koji se prikupi svirkama na mostarskom šetalištu ide u humanitarne svrhe. Za sve naše tekuće potrebe, znači za kupovinu hrane, higijenskih potrepština i slično. Evo, lani smo jednog beskućnika smjestili u dom uz pomoć tih prihoda od uličnih svirki. Znači svaku večer u zadnjem tjednu adventa od 7 do 8 sati druga grupa svira, satak vremena i znači svi prilozi koji naši sugrađani dobrovoljno ostave idu u Minoresov fond. Kakav je osjećaj pomagati drugima, nabavljati skupe lijekove penzionerima, hranu i ogrijev socijalno ugroženima, biti slamka spasa beskućnicima? Uvijek se vratiš iz obilaska s nečim dobrim u sebi, jer ono, uradio si nešto dobro za nekoga ko tebi nije ništa. Nikad mi neće izići iz glave riječ jednog našeg beskućnika: vi ste meni nitko, a ipak ste mi sve. To je za mene nekako misao vodilja u čitavoj ovoj priči. Ja bih volio da dođemo u situaciju da se Minores mora ugasiti. Da ljudi više neće biti kojima treba naša pomoć. Taj dan stvarno sanjam, ali za sada dok je ovako stanje, ne znam, naše trudice i borice da neki drugačiji smijete.